Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, svoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme, kada mnoštvo vidje da ondje nema Isusa ni njegovih učenika, uđu u lađice i odu u Kafarnaum tražeći Isusa. Kad ga nađoše s onu stranu mora, rekoše mu: Učitelju, kad si ovamo došao? Isus im odgovori: Zaista, zaista, kažem vam, tražite me, ali ne stoga što vidjeste znamenja, nego stoga što ste jeli od onih kruhova i nasitili se. Radite, ali ne za hranu propadljivu, nego za hranu koja ostaje za život vječni. Nju će vam dati Sin čovječi, jer njega Otac Bog opečati. Rekoše mu dakle: Što nam je činiti da bismo radili djela Božja? Odgovori im Isus: Djelo je Božje da vjerujete u onoga kojega je on poslao. Rekoše mu onda: Kakvo ti znamenje činiš da vidimo pa da ti vjerujemo? Koje je tvoje djelo? Očevi naši blagovaše manu u pustinji, kao što je pisano: Nahrani kruhom nebeskim. Reče im Isus: Zaista, zaista, kažem vam, nije vam Mojsije dao kruh s neba, nego Otac moj daje vam kruh s neba, kruh istinski, jer kruh je Božji onaj koji silazi s neba i daje život svijetu. Rekoše mu na to: Gospodine, daj nam uvijek toga kruha. Reče im Isus: Ja sam kruh života. Tko dolazi k meni neće ogladnjeti, tko vjeruje u mene neće ožednjeti nikada. Hvaljen Isus i Marija, Gospodin ti dao svoj mir, dragi brate i draga sestro. Čini mi se da nema valjda gore stvari u ljudskom životu kada ostanemo neshvaćeni, odnosno kada naš sugovornik ili naši bližnji ili naša obitelj ili prijatelji ne razumiju, kada nas ne shvate, odnosno kada naša misao pa naša određena gesta ili određeni postupak naiđu na nerazumijevanje, odnosno neshvaćenost u komunikaciji, jer upravo ta neshvaćenost i nerazumijevanje onda je izvor i mogućih kasnijih sukoba. Primjerice, nije rijetkost u običnome govoru čuti ili primijetiti kako znaju sugovornici jedan drugome reći: Gledaj, ovo ću ti sada reći, ali nemoj me krivo shvatiti, nemoj me krivo razumijeti. Jer upravo taj izvor krivoga shvaćanja, odnosno krivoga sporazumijevanja, odnosno nekakve greške u komunikacijskom kanalu, jest izvor i određenih sukoba koji su potencijalno mogu razviti u našim međuljudskim odnosima. E jedan takav potencijalni sukob, odnosno jedna takva situacija, opisana je i u današnjem evanđelskom odlomku. Isus je ostao neshvaćen među svojim sugovornicima, ostao je neshvaćen među osobama koje je govorio, koje je navješćivao. On je govorio o jednoj stvarnosti, a njegovi suvremenici su to shvatili na jedan potpuno drugačiji, pa usudio bih se reći čak i puno prizemniji način od njegove uzvišene pojave, odnosno od njegovog uzvišenog načina razmišljanja. I sada, dragi brate i draga sestro, nećemo ostati na tome i reći da to se njima dogodilo, nego ajmo preispitati naše vlastito srce, koliko i mi Isusa shvaćamo onako kako je on želio, a koliko mi Isusa shvaćamo iz naše vlastite perspektive. Ta slika da je on ostao na drugoj obali je zapravo vrlo znakovita, vrlo zanimljiva, koja je opisana u današnjem evanđelskom odlomku. I mi smo često obalama, miljama, kilometrima daleko od Isusovog načina razmišljanja. Isus govori o jednome, a mi ga shvaćamo onako kako mi želimo, mi ga shvaćamo onako kako nama odgovara, trenutno, često vođeni nekim uskim, pa prizemnim načinom razmišljanja. Jer uzmimo sada za primjer da Isus nahranio njih, i to im je on sam i rekao na kraju krajeva. Kada im je dao kruha, i zato ste došli, da zadovoljite svoju glad, da zadovoljite svoju trenutnu potrebu za ovozemaljskim,
da zadovoljite nešto trenutno, privremeno i zato ste tu. Ne zbog one uzvišene objave koju vam ja navješćujem, ne zbog poruke koju imam životno važne i bitne za vaše spasenje, nego ste vođeni nekim drugim motivima i nekom drugom motivacijom. Dragi brate i draga sestro, nemoj dopustiti, nemoj dozvoliti da se i ti vodiš u svome životu tim često sebičnim i prizemnim, vrlo jeftinim motivacijama u odnosu prema bližnjima, ali i prema Isusu ili prema dragome Bogu. Isus jasno i nedvosmisleno u današnjem evanđelskom odlomku, oštro prekoravajući svoje sugovornike, upućuje vrlo jasnu poruku koja je aktualna i nama danas. Ja sam kruh života. Da, Isus Krist je kruh života. Jedino On može utažiti našu vječnu glad koju imamo za smislom. Jedini On može utažiti onu iskonsku potrebu koja postoji u svačijem srcu, u mome, u tvome, koje ovo gledaš, koje ovo pratiš. Jer svi ovo zemaljski užici, svi ovo zemaljski trenutne i prolazne stvari zadovoljavaju neku našu potrebu, bilo za zabavom, bilo za hranom, bilo za pićem, ali nas ne čine sretnim, ne čine nas ispunjenim, ne čine nas smislenim ljudskim bićima, nego ostavljaju na toj površnoj razini. A Isus Krist sa ovom famoznom rečenicom da je On kruh života nudi nešto sasvim drugačije, nudi puninu života. E na tu puninu života pozvan sam i ja, pozvan si i ti, pozvani smo svi mi zajedno koji se dičimo i koji se nazivamo Isusovim imenom. Pozvani smo živjeti tu puninu sa Isusom. I evo, i u ovome mjesecu i kolovozu gdje velika većina nas nastavlja svoje godišnje odmore, gdje se odmaramo, pozvani smo ispuniti tu iskonsku potrebu, tu iskonsku glad za Isusom. Nemojmo to zaboraviti, nego budimo svjesni činjenice da jedino Isus Krist može i daje smisao našem životu i u trenucima rada, ali i u trenucima odmora, jer s Isusom je sve moguće. Dragi brate, draga sestro, svakako preporučujem ovaj video, podijeli ga sa svojim prijateljima, a i dalje prati redovito naš kanal Pod smokvom.